U prepunoj dvorani Ivana Pavla II. Tražilo se mjesto više. Promocija dokumentarnog filma Dubrovački trombunjeri, vjera, ponos i tradicija, kao i popratne fotomonografije, ispunila je sva očekivanja. Ideja je nastala neđe 3 dana prije same feste i onda smo na brzinu sve napravili, a kasnije se razvila u stvari cijela priča sa trombunjerima, da oni stalo ispred kamere. Uspjeli smo čak i nagovoriti da stalo ispred kamere, to je malo teže napraviti, ali i onda se dogodilo ovo što ste vidjeli, onaj film o trombunjerima koji je prvenstveno rađa za njih. Ne, to je bila nekakva prva bitna ideja, a da bi kasnije, znači za 2020. uradili neka film koji bi bio cijeli opus onega što se događalo prije sa povijesti nekakvim snimkama i sa svime, jer je tada 50 godina ponovno ukupljena. Činjenica je danas jako puno medija. Puno ljudi slikava, puno ljudi snima, no nažalost kao proizvod svega toga ima malo materijala. I to je ono što nas je ponukalo i mene kao predsjednika i nas nekoliko smo pričali, rekli smo ajmo pokušati od jedne feste, od dvije feste složiti jednu priču. Trombunjeri su upravo ti koji počnu i završe festu. Trombunjeri su se nekad zvali lombardijeri Svetoga Vlaha. Danas su promijenili ime Dubrovački trombunjeri, ali su u stvari u istoj službi. U službi Svetoga Vlaha i u službi grada Dubrovnika. Film je prema riječima Tomislava Macana kolaž koji prikazuje presjek feste od početka do kraja. To je jedan film koji je dokumentaristički prikaziva stvarno stanje koje se dogodilo tih 2016. i 2017. godine, a isto tako i dava one izjave članova što to za njih znači, što je za njih festa Svetog Vlaha. Predstavljanje filma i fotomonografije organiziralo je Vijeće za znanost i kulturu Dubrovačke biskupije, a sav prikupljeni novac od prodaje uplatit će se u humanitarne svrhe.